sad smo u banani. Daj sakri pive. I da ti nisi pjevao slučajno sad. Mirno, samo polako, bez pjevanja, lijepo. Molim te. Nemoj, molim te, daj, please. Dobro večer. Dobro večer. Prometno je vozačku dozvolu vas molim. Un momentino. Ovo je zadnji put da se vozim s tobom. Zadnji put. Eccola qua. Izvolite, hvala. Jeste gospodine, jeste konzumirali šta alkohola? Alkohola? Ništa ni najmanje. Pa pogledajte ovo društvo. To su samo muži pravi. Molim vas za malo pristojnosti. Nismo u operi, nismo u kazalištu. Ali u čemu je sada problem? Kad je pjevanje, kad je glazba, kad je sreća moj život, zlato moje. Molim vas se zađite. Trenutak stižem. Hoćete prema lijevoj strani. Evo mu ga, na. Sad će se napuhat ko da je na dječjem rođendanu. Daj mi tu pivu. Ima još kaj? A ima. A ti to cijelo vrijeme snimaš? A snima.